Optuženik Ivica Todorić želi biti premijer. Obećava uređenju državu u samo mjesec dana ako dođe na vlast. A prije nego što se kandidira, tužit će aktualnog premijera. Što će upisati u imovinsku karticu i tko mu sigurno neće biti ministar, Ilija Radić. Prva rukavica u lice Andreju Plenkoviću je bačena. Ivica Todorić kreće u utrku za premijera. Želite biti premijer? Apsolutno. Premijer. Ko će biti ministar financija? Ne bude Marić, to je sigurno. Rekao je s kim neće, ali još krije s kim hoće voditi državu. Osnovat će stranku, imati kandidate u 10 izbornih jedinica, a politički plan mu je nacionalno jedinstvo svih stranaka, pa i HDZ-a, ali bez Plenkovića kojeg će, kaže, tužiti. Osvojili vlast, imovinska kartica mu neće biti problem. Mene prozivaju stalno za moj dvorac. Pa ste, to je jedino u životu što ja imam. 4 obitelji su unutra. Moje je 1/4, znači 5 milijuna i tako dalje. To je jedino. Nemam ni vikendice, ni ovoga, ni novaca, nemam ništa. Uz nekad najmoćnijeg poduzetnika Hrvatske bio je nekadašnji HDZ-ov glasnogovornik iz Sanaderova doba Ratko Maček. Najava lova na premijersku fotelju za sad nije osvojila građane. Ima šanse kod aj Manolice isto javi za predsjednika. Za svoj džep je bil i za svoju familiju, kao i ovaj Plenković. O najavi kandidature HDZ-ov predsjednik sabora miroljubivo. Ko ima ambicije, može se kandidirati. No na pitanje hoće li ih Todorić ugroziti, smiješak ne može skriti. Mislim da su vrlo male šanse. Iz oporbe dvojake reakcije. Za Možemo Todorić je nakaradan, za Most svi su u utrci dobrodošli. Todorića je stvorio HDZ, HDZ ga je uništio, pa se on sad protiv tog istog HDZ-a kao buni i čak će se politički aktivirati. Gledajte, to je nakaradno i smiješno. Vi i ja znamo da smo se nagledali svakakvih ljudi koji su se okušali u političkoj areni. Todorić je 6 godina nakon što je prepustio upravljanje državi još jednom prozvao upravu nekadašnjeg Agrokora, a današnje Fortenove, da uništava njegovu stečevinu koja nije bila u problemima. Upitan zašto je onda potpisao Lex Agrokor, Todorić spominje ruske, njemačke i američke službe. Kaže, prijetili su mi. Martina Dalić došla u moj ured. Drito mi je rekla, prepiši. Mene su s njima napali Rusi. Ja ne znam kakve oni te kućine imaju, na koji način se ponašaju i tako dalje. Ja sam imao prijetnje, imao sam sve. Iz Fortenove optužbe o lošem stanju tvrtke nisu komentirali, kao ni Martina Dalić optužbe za prijetnje. O kandidaturi za premijera i tužbi protiv Plenkovića šute i Banski dvori.